Kad kažete da radite kao liječnik opće prakse, imate svoju privatnu praksu ili državno radite? Ne, ja radim u ordinaciji od Doma zdravlja Zagreb centar. Moja ordinacija je u Hercegovačkoj 109, gdje ja sada radim trenutno. To je državni posao, a uz to naravno se bavim komplementarnom medicinom i upravo u ovo vremenu i sad sam na sajmu gdje proučavam različite načine detoksikacije, pomlađivanja, onda mršavljenja prirodnim putem bez farmakoterapije i tako slično. Odlično. I sad kada gledate, mislim, možda je teško za usporediti, ali jeste li uopće upoznati sa činjenicom da naši liječnici žele ići u štrajk, da pregovaraju za veće plaće? Jesam naravno i slažem se sa više tih komentara i više tih problema koje doživljavamo biti svaki dan u ordinaciji, ali znam da je paralelno moram se razvijeti kao specijalist, moram liječiti ljudi bez obzira na političku situaciju, bez obzira na ekonomsku situaciju. Imam interesantne ideje, imam super odgovore na svoj način pristupa klijentu i pacijentu, jel da? I zato optimističan sam. Ali kad gledate plaće, mislim, možemo se složiti s tim da u Hrvatskoj za brojne sektore plaće možda nisu dovoljno velike. No mislite li da bi zaista liječnici trebali ipak imati malo veće? Jer ipak govorimo na kraju dana o ljudskim životima. Da, 100% ste u pravu, slažem se potpuno i po meni to je indikator. Znači koliko liječnik u državi dobiva, tako država se ponaša prema svom prosječnom državljaninu. Ok, i onda kada gledamo cijelu situaciju, mislim, je li vam ikad prošlo kroz glavu, iako vas je rat natjerao da dođete u Hrvatsku? Nisam. Ne, hoću reći, cjelokupna situacija, možda bi se i vratili natrag da nije situacija sad takva kakva je, više sam u tom smjeru mislila. Da li bi možda, jeste li razmišljali da bi možda otišli, karikiram, u Francusku gdje bi vam bila veća plaća kao liječniku? Iskreno nisam, ne trčim ja za plaćom, nego ja tražim domenu, odnosno nego razinu gdje mogu realizirati svoje ideje, svoje projekte, svoje želja i svoje iskustvo čak i kapitalizirati. Ne bi se ni vraćao, ne bi išao ni u Francusku, jer ovdje stekao sam brojne prijatelje, za 10 godina, jel da, dok sam tu. Imam obitelj ovdje, imam sada projekt zajedno sa medicinskim fakultetom, zove se Detoker, po detoksikaciji uma i tijela, tako se to zove. Tako da u biti uz lijepu prirodu, prekrasne ljudi, odlično more i planine, ne je i sve nije. Ja bi se bolje borio da tu bude plaća veća, a veća ona može biti tek u tom slučaju ako tamo gore, jel, bogovi, kad oni stanu na loptu i razmisle o tome da mi stvarno odgovaramo za život, za ljudski život. I mislim da taj trenutak će doći jer situacija se pogoršava. Baš sam vas htjela pitati, kada gledamo broj liječnika, medicinskih sestara, radiologa, općenito cijeli zdravstveni sustav, fali li ljudi? Fali definitivno, čak i u mojoj ambulanti. U mojoj ambulanti fale ljude, nam fale, na primjer, jedna osoba koja bi se bavila isključivo administracijom. Mi imamo s tim enorman problem, jer ja sam se pretvorio u zadnjih 2 godine u ne mogu reći da tajnicu, mislim puno treba više iskustva zato što ja pišem i potpisujem, ali iskreno htio bi više raditi sa pacijentima, sa živim ljudima nego pisati različitih dokumenta i baviti se papirologijom. U redu, i kada gledate općenito medicinu, mislite li da smo došli do stadija i tehnološkog razvoja i općenito zdravstvenog sustava gdje će biti sve više potrebna ta međunarodna suradnja i dolazak iz stranaca, pa tako i u Hrvatsku, ili mislite da se to može i na neki način izbjeći, osobito kad ovako govorimo o tome da fali ljudi? Mislim da smo tehnički došli do situacije gdje ove visoke tehnologije koje vidite vi ovdje, ja sad hodam po na jednom od najvećih sajmova u svijetu, zove se FIBO, Wellness, Fitness, Rehabilitacija.
Znači, ali ljudi, većina populacije ne može se priuštiti te tehnologije. Tako da tehnologija se razvija, to je super, a pristup tim tehnologijama. Ako malo idemo spustimo ljestvicu, odnosno gledamo realnu sliku, realnu stvarnu situaciju, ajde vi vidite za koliko mjeseci može osoba dobiti, na primjer, MR, za koliko osoba može dobiti CT, za koliko čak mjeseci, ne znam, ili pola godina osoba može dobiti sustavno, jel da, preko sustava, Doppler karotida ili Doppler venu donjih ekstremiteta. To je problem. Znači, tehnologija je super, ali tehnologija još malo pa ćemo doći do toga da tehnologija je isključivo za bogati segment, znači za stanovništvo koje se može priuštiti, a ostalo stanovništvo bez pokrića. Jer i količinski i što se tiče uređaja, što se tiče tehnologije, pogotovo stanovništvo koje računa na pokriće i na zaštitu od strane HZZO nije u baš sjajnoj situaciji. I za kraj možda pitanje prema vašem sjećanju dok ste bili u Ukrajini, možete li ikako usporediti ta dva zdravstvena sustava? Da li se daju ona na ikoji način usporediti? Neusporedljivo. Jedino što je slično, mi smo slavenski narodi i naš pristup tim zakonima i regulativama je dosta specifičan. Neću ga vrijeđati jer sam Ukrajinac, ali fali i tamo i ovdje. Tehnički, organizacijski ste možda bili na većoj razini. Ukrajina je taj put tranziciji trajao puno dulje nakon raspada Sovjetskog saveza, ali što se tiče problematika, jako smo u sličnoj situaciji. Za sad, nažalost, Ukrajinci još u goroj situaciji zbog... Jasno. I za kraj imate li možda neku poruku evo svima onim liječnicima, vašim kolegama u Hrvatskoj koji se skupa sa medicinskim sestrama bore za veće plaće ili možda, mislim, ne želim vas petljati u politiku, ali ako imate neku generalnu poruku i u tom smjeru? Imam definitivno i za šire stanovništvo, i za političare, i za moji kolegi, i za medicinske sestre, i za čak i pacijent. A poruka je jedina. Treba prestati trčati, stati na loptu i napraviti totalnu detoksikaciju glave i tijela, znači psihe i tijela. Naći svoju namjenu u životu, za čim trčimo, radi čega živimo, što radimo i onda se posvetiti tome na 100%. I vjerujte mi, svi će biti zadovoljni i zarađivat će ljudi više i puno kvalitetnije ćemo pomoći pacijentima. Znači, svaki mora raditi svoj posao kvalitetno, a to fali. Mogu reći i u Ukrajini i u Hrvatskoj.